7 astronauta je poginulo, njihove obitelji su slomljene, a svemirski program i cijela zajednica istraživanja svemira su devastirani. 16 dana boravili su iznad Zemlje u Space Shuttle Columbia, lebdeći u mikrogravitaciji, izvodeći osjetljive znanstvene pokuse i promatrajući tanku plavu liniju atmosfere kako se proteže obzorom. Iz orbite su granice nestale, sukobi su iščeznuli. Preostao je samo krhki, blistavi planet koji lebdi u tami. Njihova misija, STS-107, proglašena je uspješnom. Dovršili su gotovo 80 pokusa, proučavajući sve, od stanica raka do fizike fluida, od znanosti o izgaranju do ponašanja prašine u bestežinskom stanju. Bila je to misija u potpunosti posvećena istraživanju, rijedak odmak od zadataka izgradnje koji su dominirali drugim letovima šatla. Sada, za manje od sat vremena, očekivalo se njihovo slijetanje u svemirski centar Kennedy. Njihove su obitelji već bile tamo, promatrajući pistu, čekajući onaj daleki zvučni udar koji će označiti njihov povratak. Sve je bilo normalno, sve je teklo po planu, a onda u 8:59 po istočnom vremenu sve je nestalo. 16 minuta prije slijetanja, kontrola misije u Houstonu izgubila je kontakt. Telemetrija se zamrznula usred prijenosa. Podatkovne linije koje su neprekidno tekle više od 2 tjedna iznenada su utihnule. Glasovi su iščeznuli. Na radaru se jedinstveni postojani signal Kolumbije raspao, razdvojivši se u mnoštvo dijelova visoko iznad Teksasa. U roku od nekoliko minuta, ljudi diljem Teksasa i Luizijane počeli su dojavljivati o nečem čudnom na nebu. Svijetli vatreni tragovi parali su jutarnju svjetlost. Neki su mislili da je riječ o kiši meteora. Drugi su to opisali kao raspadanje nečega što je izradio čovjek. Zvučni udari odjekivali su gradovima. Zatim su počeli padati ostaci. Metalni fragmenti probijali su krovove. Dijelovi su se rasuli po autocestama, poljima i šumama. Neki su još gorjeli, neki su pali u tišini. A među tim krhotinama, razasutima na tisućama kvadratnih kilometara, nalazili su se posmrtni ostaci 7 ljudskih bića. Misija koja je već bila osuđena na propast. Posada Kolumbije utjelovila je desetljeća iskustva, obuke i ljudske ambicije. Zapovjednik Rick Husband bio je poznat po staloženom vođenju i dubokoj vjeri. Pilot William McCool donio je preciznost i disciplinu iz svog mornaričkog iskustva. Stručnjaci misije bili su Michael Anderson, fizičar, David Brown, liječnik i avijatičar, Kalpana Chawla, zrakoplovna inženjerka rođena u Indiji, Laurel Clark, mornarička liječnica, te Ilan Ramon, prvi izraelski astronaut. Lansiranje je obavljeno 16. siječnja 2003. godine. Uspon je izgledao besprijekorno. No, svega 82 sekunde nakon polijetanja dogodio se presudan trenutak. Onaj čiji će puni značaj tada proći gotovo nezapaženo. Komad izolacijske pjene veličine kovčega odlomio se s vanjskog spremnika goriva. Putujući velikom brzinom, udario je u lijevo krilo Kolumbije, točnije u ojačane ugljik ploče koje su letjelicu štitile tijekom povratka u atmosferu. U to vrijeme to nije izazvalo neposrednu uzbunu. Udari pjene događali su se i prije. Smatrali su se poznatim problemom, prihvaćenim rizikom. Inženjeri su uočili udarac, pregledali snimke i izrazili zabrinutost. Neki su zatražili dodatne satelitske snimke Ministarstva obrane kako bi ispitali oštećenje u orbiti. Taj je zahtjev odbijen. Obrazloženje je bilo proceduralno, birokratsko i na koncu kobno. Punih 16 dana Kolumbija je kružila oko Zemlje s probojem na krilu. Posada nije ništa znala, a vodstvo NASA je podcijenilo je rizik. Sat je već počeo odbrojavati. Trenutak neuspjeha. Povratak u atmosferu najopasnija je faza svake svemirske misije. Dok se Kolumbija približavala Zemlji 1. veljače, pratila je precizan redoslijed radnji. Letjelica se okrenula, upalila motore i počela se spuštati iz orbite. Brzinom većom od 20.000 km na sat, letjelica je udarila u gornje slojeve atmosfere. Trenje je pretvorilo zrak u plazmu, pregrijani plin temperature iznad 1.600 Celzijevih stupnjeva. U normalnim uvjetima sustav toplinske zaštite raketoplana upijao je i odbijao tu toplinu, no ovoga je puta postojala rupa. Dok se Kolumbija spuštala, plazma je kroz oštećeno područje počela prodirati u lijevo krilo. Unutra su se počele topiti aluminijske konstrukcije, nikada predviđene da izdrže takvu toplinu. Razaranje je počelo iznutra. Senzori unutar krila počeli su otkazivati jedan po jedan.
Očitanja temperature naglo su porasla. Prijenos podataka je prekinut. U kontroli misije inženjeri su uočili anomalije, ali još nisu shvaćali punu sliku. U 8:53 ujutro posada je primila rutinski poziv o očitanjima tlaka u gumama, što gledajući unatrag nije imalo nikakvog smisla s obzirom na stvarni problem koji se odvijao. Zapovjednik Rick Husband potvrdio je poruku, no njegov je odgovor prekinut usred rečenice. Bio je to posljednji put da se itko čuo s Kolumbijom. Posljednji trenuci. Tijekom sljedećih 6 minuta situacija je ubrzano eskalirala. Oštećeno krilo stvaralo je neravnomjeran otpor. Raketoplan je počeo gubiti stabilnost. Nagnuo se lagano, a zatim sve agresivnije. Računala u letjelici pokušala su kompenzirati, automatski prilagođavajući upravljačke površine. No strukturni integritet već je bio narušen. Unutar kokpita posada je to sigurno osjetila. Isprva suptilno, zatim nepogrešivo. Vibracije, kretanje koje se nije podudaralo s očekivanjima, prijelaz s kontroliranog spuštanja u stanje potpunog kaosa. No, vremena gotovo da i nije bilo. U 8 sati i 59 minuta, na visini od otprilike 63.000 metara i pri brzini od gotovo 18 maha, Kolumbija se raspala. Sile koje su tada djelovale bile su ekstremne. Kabina s posadom odvojila se već u ranim fazama raspada. Kratko vrijeme, procjenjuje se između 20 i 30 sekundi, ostala je čitava, prevrćući se kroz gornje slojeve atmosfere. Unutra se okruženje istog trena promijenilo. Došlo je do nagle dekompresije. Razina kisika dramatično je pala. Odjela koja je posada nosila nisu bila pod punim pritiskom za ovakvu vrstu hitne situacije. U roku od nekoliko sekundi uvjeti su postali nemogući za preživljavanje. Službena istraga zaključila je da je posada vjerojatno brzo izgubila svijest zbog hipoksije i snažnih fizičkih sila koje su djelovale na kabinu. Sama kabina na posljedku se raspala pod aerodinamičkim opterećenjem. Do trenutka kada su ostaci stigli do tla, ništa više nije ostalo u jednom komadu. Potraga na 600-200 četvornih kilometara. Uslijedila je akcija izvlačenja kakvu NASA nikada prije nije doživjela. Ostaci Kolumbije bili su razasuti na otprilike 600-200 četvornih kilometara, od istočnog Teksasa do zapadne Luizijane. Područje je obuhvaćalo šume, rijeke, oranice i male gradove, teren koji je bio golem, neujednačen i težak za pretraživanje. U roku od nekoliko sati mobilizirane su savezne i lokalne agencije. NASA je koordinirala rad s FBI-em, FEMA-om, jedinicama nacionalne garde, lokalnom policijom, vatrogascima i tisućama volontera. Helikopteri su nadzirali područje iz zraka. Zemaljski timovi kretali su se u linijama preko polja. Brodovi su pretraživali vodene putove. S vremenom je pregledano više od 600.000 hektara zemljišta. Misija je bila jasna: prikupiti šatl i vratiti posadu kući. Stvarnost s kojom su se tragači suočili. Tragačkim timovima nije trebalo dugo da shvate prave razmjere tragedije. Posmrtni ostaci posade nisu bili cjeloviti. Ekstremna vrućina, siloviti raspad letjelice i velika brzina poniranja pretvorili su sve u fragmente. Neki su ostaci pronađeni brzo, već tijekom prvih dana. Za druge su bili potrebni tjedni. Tragači su radili prema strogim protokolima. Svako se otkriće tretiralo s dubokim poštovanjem. Lokacije su označavane zastavicama, a koordinate precizno bilježene. Timovi su dokumentirali svaki detalj prije pažljivog prikupljanja ostataka. Za mnoge volontere ovo je iskustvo bilo izrazito osobno i duboko traumatično. Nisu svi bili profesionalci. Mnogi su bili obični ljudi, poljoprivrednici, mještani i lokalni radnici koji su odlučili pomoći. Nisu bili spremni na ono što će zateći na terenu. Ubrzo su uvedene savjetodavne službe. Rotacije su ograničavale vrijeme koje pojedinci smiju provesti u potrazi. Čak i uz to emocionalni teret je ostao. No uz taj teret javilo se i nešto drugo, osjećaj odgovornosti. Ti ljudi nisu samo prikupljali krhotine. Pomagali su vratiti astronaute kući. Identifikacija posade. Nakon što su ostaci izvučeni, započeo je proces identifikacije. Taj je zadatak povjeren Uredu medicinskih vještaka oružanih snaga, uz podršku forenzičara s iskustvom u nesrećama s velikim brojem žrtava. Tradicionalne metode identifikacije, vizualno prepoznavanje, otisci prstiju, često nisu bile moguće. DNK analiza postala je primarna metoda rada. NASA je još prije same misije prikupila referentne biološke uzorke svakog astronauta radi usporedbe. Obitelji su također osigurale dodatne uzorke kako bi pomogle u postupku.
Tijekom nekoliko tjedana, forenzički su timovi pedantno povezivali fragmente s pojedincima. Svaka je identifikacija zahtijevala apsolutnu sigurnost. Do početka veljače NASA je potvrdila da su pronađeni i identificirani ostaci svih 7 članova posade. Za njihove obitelji bio je to bolan, ali nužan korak. Značilo je to kraj neizvjesnosti. Značilo je da su njihovi najmiliji napokon pronađeni. Povratak kući. Posmrtni ostaci prevezeni su u zrakoplovnu bazu Dover u Delawareu. Ondje su ih vojni timovi zaduženi za posmrtne ostatke pripremili s dostojanstvom i preciznošću. Svakom je astronautu odana počast u skladu sa željama obitelji. Rick Husband pokopan je u Teksasu. William McCool ispraćen je uz pune vojne počasti na nacionalnom groblju Arlington. Kalpana Chawla's remains were cremated, her memory carried across both the United States and India. Ilan Ramon vraćen je u Izrael, gdje je pokopan na mjestu s kojeg se pruža pogled na Jeruzalem. Svaka je ceremonija bila drukčija, svaka je nosila istu težinu. Život koji je dosegnuo onkraj zemlje, sada se vratio kući. Nacija u žalosti. Nacionalna komemoracija održana je u svemirskom centru Johnson. Obitelji su stajale uz astronaute. Kolege su stajali uz državne vođe. Predsjednik George W. Bush obratio se naciji. Govorio je o hrabrosti, o istraživanju, o cijeni koja je oduvijek pratila napredak. Posadu Kolumbije uvrstio je u lozu istraživača, onih koji su prelazili oceane, osvajali planine i zakoračili u nepoznato. Ta poruka snažno odjeknula cijelom zemljom. Nisu se vratili sigurno, no nisu bili izgubljeni. Što je pronađeno, a što nije? Operacije izvlačenja trajale su mjesecima. Na kraju je pronađeno oko 38% ukupne mase Kolumbije. To je uključivalo ključne strukturne komponente i dijelove kabine za posadu. Ipak, mnogo toga nikada nije pronađeno. Čak i godinama kasnije, krhotine su nastavile izranjati, otkrivene tijekom gradnje, izbačene olujama ili pronađene posve slučajno. NASA i dalje provodi postupke za preuzimanje i katalogizaciju svakog otkrivenog dijela. Neka mjesta na koja su padali ostaci postala su tiha spomen obilježja, neoznačena, ali zapamćena. Osobni predmeti koji su preživjeli. Među krhotinama neki duboko osobni predmeti uspjeli su opstati. Fragmenti fotografija, stranice iz dnevnika, sitni predmeti ponijeti u svemir. Oni su vraćeni obiteljima, komadići sjećanja izvučeni iz uništenja. Jedna se priča posebno istaknula. Ilan Ramon nosio je maleni svitak Tore koji je preživio holokaust. Ponio je i crtež djeteta stradalog u Auschwitzu, crtež koji je zamišljao zemlju viđenu iz svemira. Pronađen je fragment tog crteža, oštećen, spaljen, ali i dalje prepoznatljiv. Sada se nalazi u muzeju u Jeruzalemu, dio povijesti koji je preživio nezamislivo 2 puta. Znanost koja je nastavila živjeti. Čak je i dio znanstvenih istraživanja misije uspio preživjeti. Određeni pokusi bili su pohranjeni u posebno izrađenim spremnicima, dizajniranim da izdrže ekstremne uvjete. Neki od tih spremnika pronađeni su netaknuti, unutar njih bili su podaci koje je u orbiti prikupila posada koja se nikada nije vratila. Njihov se rad nastavio, znanstvenici su ga proučavali, analizirali i koristili. Čak i u gubitku, misija je dala doprinos znanju. Istraga. Dok su se odvijali napori izvlačenja, istražitelji su tražili odgovore. Zaključak je bio jasan. Udar izolacijske pjene tijekom lansiranja stvorio je kobni proboj. No dublji problem nije bio samo tehnički. Bio je organizacijski. NASA je normalizirala rizik. Udarci pjene više se nisu smatrali kritičnim anomalijama. Tretirani su kao prihvatljivi. Inženjeri koji su izrazili zabrinutost nisu bili u potpunosti saslušani. Zahtjevi za dodatnim snimkama bili su odbijeni. Istražni odbor za nesreću Kolumbije opisao je to izravno. Bio je to slom kulture, ne samo inženjerstva. Promjene koje su uslijedile. Katastrofa je prisilila NASA-u da se suoči sa svojim procesima. Sigurnosni protokoli su ponovno napisani. Komunikacijski kanali su restrukturirani. Donošenje odluka postalo je rigoroznije. Rizici koji su se nekad odbacivali sada su tretirani s ozbiljnošću. Pouke nisu bile teoretske, bile su ispisane gubitkom i promijenile su način na koji su se provodile buduće misije. Ljudska ostavština. Obiteljima odgovori nisu izbrisali tugu, no mnogi su tu tugu pretvorili u djela. Utemeljene su stipendije, pokrenuti su obrazovni programi,
zaklade su prenosile dalje imena posade. Djeca koja su izgubila roditelje odrasla su s tim nasljeđem. Neki su ušli u područja aeronautike, nastavljajući putovanje koje su njihovi roditelji započeli. Drugi su odabrali drugačije puteve, no svi su nosili istu povezanost. Tlo koje je postalo sveto. Diljem Teksasa i Luizijane ostalo je nešto trajno. Zajednice koje su sudjelovale u potrazi ostale su povezane s ovom pričom. U gradiću Hemphillu u Teksasu danas stoji memorijalni park. Muzej čuva predmete, fotografije i priče, ne samo o samoj tragediji, nego i o ljudima koji su se odazvali pozivu. Oni koji su u redovima pretraživali teren još se uvijek sjećaju, ne samo onoga što su vidjeli, nego i onoga čiji su dio postali. Što ova priča doista znači. Uništenje Kolumbije bilo je potpuno. 7 života ugašeno je u sekundi. Njihovi su ostaci bili razasuti kilometrima uokolo. Sve je moglo završiti isključivo kao priča o gubitku. Ali nije. Tisuće ljudi udružilo je snage, stranci, profesionalci, dobrovoljci. Tragali su, pronalazili, odavali počast. Svaki je komadić bio važan, svaki je život bio važan. Konačna istina. Astronauti Kolumbije razumjeli su rizike. Svako ih lansiranje nosi sa sobom. Svaka misija stoji na rubu između uspjeha i katastrofe. Ipak, oni su otišli. Jer istraživanje je važno. Jer otkrića su bitna. Jer nas pomicanje granica definira. Njihova su tijela pala diljem Teksasa i Luizijane. Ali ono što je ostalo prikupljeno je. S pažnjom, poštovanjem i dostojanstvom. Vraćeni su kući. A danas oni počivaju diljem Sjedinjenih Država i u Izraelu. Na grobljima, kod spomenika i u sjećanjima onih koji su ih poznavali. Njihova misija živi i dalje. Kroz znanost, kroz sigurnost, kroz nadahnuće. Posegnuli su za zvijezdama i čak su i u smrti približili čovječanstvo k njima. Sada su kod kuće. Svih 7.